markiza, sastojci kora, 4 jajeta, 4 kašike šećera, 4 kašike brašna, 3 kašike kakao, 3 kašike ulja, 1 kesica, praška za pecivo fil. 250 g margarina, 200 g šećera u prahu, 5 jaja, 200 g otopljene čokolade, i ičus 300 g plazme, 250 ml mleka, 100 g šlaga, 50 g rendane trne ili bele čokolade priprema kora ulupati belanca sa šećerom u čvrst sneg, pa postepeno dodavati žumanca. U smesu dodati brašno, praška za pecivo, ulje i kakao sve promiješati varjačom. Smesu uliti u pleh i peći na zagrijanu rernu 220 minuta. Fil, belanca ulupati sa šećerom u čvrst sneg. Posebno ulupati margarin sa preostalim šećerom, dodati žumanca i otopljenu čokoladu. Sastaviti sneg od belanaca sa kremom od žumanaca, lagano sjediniti smenu. Na ohlađenu koru naneti fil pa okolo ređati plazmu ili neki drugi keks umakan u mleko. Ostaviti da se ohladi u frižajder. Ubutati šlak po upustvu na kesici, premazati premo fila i dekorisati rendanom čokoladom. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe